Vuk koji je želio postati umjetnik. Bilo je krasno ljetno jutro. Ptičice su pjevale, lišće je lagano šumilo na povjetarcu, cvijeće je cvalo na suncu. Vuk je sjedio kraj slapa i maštao. Što to radiš, vuče? Upita ga mudra sova sletevši pored njega. Divim se krajoliku, čudesan je, ne mislite li? Odgovori vuk. Reče mudra sova, netko nam je postao umjetnik. Vuk na trenutak razmisli, pa umjetnik? Sad kad promislim, oduvijek sam želio slikati, uzvikne vuk. Osjećam da sam talentiran. I požuri pronaći platno, stalak za slikanje i tube s bojama. Vuk se smjestio u sjeno velikog hrasta pred slap. Istisnuo je boja na paletu i vesela se srca bacio na posao. Vuka je slikanje toliko obuzelo da nije čuo kad je došla vučica. Dobar dan, vuče, a čim se tu baviš? Slikam, odgovorio je vuk. Boje šume, pjev slapa, nadahnut sam. Vučica pogleda platno. A bila je puno ljubičaste i plave boje. Dragi vuče, reče ona, mislim da nisi najveći od slikara. Međutim, ti si pjesnik srca mog. Pa vučica je u pravu. Ja sam pjesnik u duši, uzviknuo je vuk. I požurio je pronaći papir i olovku. Kad se smjestio, vuk se ogleda i napiše: ovo ljetno jutro u šumi svojom me ljepotom izbezumi. Razmišljao i dalje, ali mu više ništa nije padalo na pamet. Zdravo, vuče, reče glas pored njega. A što to radiš? Izgledaš kao kip. Vuk poskoči. Pa tako je, naravno. Kipar, u tome ću biti najbolji. Hvala, Valentino. Kako bi kipario, Vuk se s gospođicom Jeti smjestio u svoj vrt. Ona mu je jedina pristala pozirati. Bacio se na posao, šapa punih gline. Kad je završio, ponosno je promotrio svoje djelo i rekao: možeš doći vidjeti, Jetice. Gospođica Jeti pogledala izbliza Vukovo djelo i stala zavijati. Pa nemaš nimalo talenta. Sličim na slona. Pravi si komičar. Sramnila je kip sa zemljom i bijesna nestala među drvećem. Komičar? Pa kak se toga prije nisam dosjetio, reče Vuk. Obožavam nasmijavati ljude. Vuk je poletno počeo smišljati svoju malu predstavu. Kad je bio spreman, u šumi je postavio pozornicu. Okupila se nekolicina zainteresiranih životinja. Na Vukovu žalost, bila je to prava pravcata katastrofa. Njegove šale nisu nasmijavale nikoga i morao je pobjeći u pola predstave. Gađali su ga trulim rajčicama. Vuk se pognute glave vratio kući. Prilegao je na svoj kauč, otvorio omiljene novine i pročitao: traži se glumac za ulogu velikog zločestog Vuka. Audicija u četvrtak u 15 sati. Vuk podigne njuškicu, u očima mu iskra. Već se vidio kao filmska zvijezda. Sutradan se Vuk u traženo vrijeme pojave na audiciji. U čekaonici su sjedili brojni glumci. Vuk pogleda oko sebe i umre od straha.
zavikao je prestrašen. Kako ovi vukovi izgledaju zločesto! Kad je čuo taj nevjerojatan urlik, redatelj otvorio vrata i promotrio Vuka. Jasno, niste ni malo zastrašujući. Ali kakav glas, prijatelju moj, kakav glas! Trebali biste biti pjevač. Žarili biste i palili. Hvala, reče Vuk. Istini za volju, oduvijek sam volio pjevati. Vuk se jako uzbuđen vratio kući i objavio svojim prijateljima. Postaću rock zvijezda. Tko želi svirati u moje grupi? Ja, zaviče debeli Lujo, i svirat ću bubnjeve. Na saksofonu, a bit ću na tronu, reče Alfred. Svirat ću super stvari na električnoj gitari, veselio se Valentino. A ja mogu pisati pjesme, predložio je Jozo. Vučica i gospođica Jeti stajale su nezadovoljno u kutu. A šta ćemo mi? upita Vučica. Vi ćete, drage moje, odgovori Vuk, biti prateći vokali. Ali, ko će pjevati? upita gospođica Jeti. Ja, naravno, reče Vuk. Izgleda da imam strašan glas. Poslušajte na tren. Jesi mala ljubila do sada? Jesi, ali Vuka nisi. Prijatelji su mu ostali bez riječi. Vuk je zaista bio nadaren. Sastaćemo se sutra na ovom mjestu sa svim instrumentima, reče Vuk. A kad budemo spremni, napravit ćemo koncert. Grupu su nazvali Rock Vukovi. Trebao je napisati pjesme, skladati muziku, podići pozornicu, pozabaviti se rasvjetom, zvukom i svaki dan vježbati. Kad je sve bilo spremno za koncert, dali su cijelu šumu oblijepiti plakatima. Dođite u velikom broju na koncert Rock Vukova. Paklena muzika. Dobar provod zajamčen. Konačno je stigla velika večer. Vuk se popeo na pozornicu, duboko udahnuo i počeo pjevati. Na kraju prve pjesme nastao je veliki muk. Zatim je odjeknuo pljesak. Još jednu! Vikale su razularene životinje u publici. Ohrabren, Vuk je primio mikrofon, spektakl je mogao početi. Bio je to sjajan koncert. Vuk je zapalio cijelu šumu. Sutradan su Rock Vukovi bili na naslovnicama svih novina. Pozivali su ih da nastupe u Parizu, Njujorku, Riju, Zagrebu. Vrlo ljubazno od vas, ali ne hvala. Super je biti zvijezda, ali imam i drugog posla.